Danas je potpisan ugovor o izgradnji solarne elektrane Sinerot, odnosno elektrane Medinci u Slatini, čiji nositelj Virovitičko-podravska županija, vrijedan 6 milijuna i 400 tisuća kuna. Projekt koji je sufinanciran sa 80% s novcima Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Elektrana koja je jedinstvena u Hrvatskoj, a možda i u Europi, po inovativnom sustavu građenja, tako da je zemljište ispod elektrane u potpunosti iskoristivo i ono će biti tih 2,5 hektara potpuno navodnjavano i koristit će ju učenici srednje škole Marka Marulića u Slatini, poljoprivredni smjer. Znači, bit će to i vanjski praktikum za učenike srednje škole, ali definitivno znači dobra priča kad govorimo o obnovljivim izvorima energije. Elektrana od pola megavata je trenutačno jedna od najvećih u Virovitičko-podravskoj županiji. Naravno, to će županija nešto i uprihoditi od prodaje same električne energije, ali ćemo i poboljšati kvotu koju Hrvatska mora ispuniti u procesu korištenja obnovljivih izvora energije do 2020. godine. Kad počinje gradnja elektrane? Gradnja počinje kroz nekakvih 10 dana, radovi traju 5 mjeseci, znači do kraja godine će elektrana biti u punom pogonu. Evo i hvala svima, znači od izvođača radova, Poljoprivrednog fakulteta Osijek koji nam je tu partner, Srednje škole Marka Marulića u Slatini, Razvojne agencije Vidra i naravno Fonda za zaštitu okoliša, koji su svi sudjelovali svaki na svoj način u realizaciju projekta.